Dobar dan, novi kratki video nakon 30 dana. Odmah ću ti pokazati šta smo uspjeli napraviti. Možda odmah primjećuješ iza mene, novost je kamiončić Iveco Daily. Šta smo napravili za 30 dana. Stigla je i ova cisterna za vodu sa kojom ćemo skupljati kišnicu. Oslobodili smo sav ovaj put, garažu otvorili, radili smo, uživali smo u radu. Ovako sada izgleda podrum, kotlić je ovdje, pristup bagiju imamo, sjedalo odmah drugo za kamiončić, tamo je oštećeno sjedalo. Ovdje skupljam drva, sad ćemo ići malo u bager pa ću malo i bagerisati. Prigodno imam mjesto ispod terase gdje će se sušiti. Evo je kućica za ptiće, nju ćemo staviti kad mi dođe neko visoko gore ispod mora. Bicikli smo uspjeli osposobiti, kosilica radi jedna. Ajde da vidiš kako nam izgleda sada i iznutra. Peć radi, naš prostor dobiva toplinu, metaforički i stvarno. Ovako sada izgleda pogled sa terase. Sjećaš se na početku džungle. Ložište je fantastično. Već smo napravili nekoliko vatri za probu ovdje. Sjenica, vanjski stol. Također već ovdje vrt imamo. Poštovana baka posadila. Ovo će nam biti za odvoz, staro željezo. Kamiončić tamo jedva čeka da ga upregnemo. Tada, damperko se uspio uparkirati ovdje. Imamo bicikle za djecu, za klince. I ovdje smo radili. Kao što vidiš, može se sada hodati. Puno još imamo stvari koje treba pregledati, doraditi. Moje osobno sretno mjesto je ladica sa alatom. Naravno, ova vrata sada su prolazna, tako da imamo cijeli pristup. Cijeli prolaz sam htio reći. Toranj nam je i dalje, naravno, zanimljiv. Idemo sada malo u bagerka da malo radimo. Živio bagerko moj! Hvala mu na pomoći što je bio sa mnom. Ova drva sam ostavio sebi. Naravno, to je mudro kada budemo imali roštilje, vatru, loženje, grijanje. Pečica radi super, dimnjak je također čist i dobar. Tako da imao sam sreće, bez bagerka ne bi uspio. 30 dana rada plus minus, to su oni panjevi koje smo vadili, rezali, bilo je muke. Rudi mi je pomogao u tome, moj komšo Rudi. Hvala ti, druškane. Mislim da su ovo možda dijelovi, da, to sam htio reći. Ajde, idemo još malo naprijed, sad kada se ovako lijepo okrenio. Pazi tamo, pazi vamo, može, dovukao sam se. Super, vidiš kakav lijepi objekt. Mnogi od vas su htjeli vidjeti video, planiranje terena. Sad baš i nemamo puno zemlje, ali evo ovo koliko imamo raširiti ćemo sve. Kasnije ću to fino u miru isprebacivati, a mi idemo sada malo na teren. Super, gle, ovo kada se već vozim, dobra ideja je odmah spustiti dasku kad idem unazad to i malo ravnati iza sebe, evo osjećajno. Gledam na retrovizor, ovo je odlično. Ako ti se svidjelo šta si vidio, možeš ostaviti neki komentar, možeš mi ostaviti onaj like. To je sve u ovoj epizodi, vidimo se u novim epizodama, hvala ti na gledanju i doviđenja!